U tako često citirani slogan od 7 do 77 godina sasvim su se dobro uklopili sudionici viteške manifestacije pješačenjem do zdravlja. Svi žele podsjetiti koliko je fizička aktivnost važna za očuvanje dobrog zdravlja. Ovo mi je prvi put, mislim da će biti zabavno i družiti se sa prijateljima. Tako. Ovo je meni treći put, ja mislim, i ovo mislim, pa eto, meni je zabavno, ali na kraju se baš umorim pa fino zaspim. 73. Volim, hodam, radim. Organizatori i ove godine su bili Eko udruga Kremenik i Hrvatsko planinarsko društvo Vitez. Već su se smijenile generacije, znači 17 godina su već jedni otišli, drugi došli, a gore inače nagrađujemo najmlađeg i najstarijeg, tako da smo imali jako male djece, otprilike od 2 godine. Neki su i bebe dolazili sa mamima i tatama koji su nosile u naruču, a najstariji su sudionici, imaju preko 70 godina. Ova akcija je inače upriličena u sklopu obilježavanja Dana općine Vitez, tako da nam je kao potpora najvećim dijelom općina Vitez. Ova akcija znači traje već dugo vremena, okuplja veći broj ljudi, što nam je jako drago, i škole. Viteško pješačenje do zdravlja nerijetko privlači i sudionike iz drugih općina, koji usput posjete prijatelje u Vitezu i s njima provedu jedan posebno zdrav dan. 67 godina, prvi je puta iz Uskoplja sam inače. Pa nekih 5 godina već, pa odlično, ne znam kako bi ocijenila, čista desetka. Kao i svake godine, sudionici akcije pješačenjem do zdravlja su na odredištu Planinarski dom u Zaselju priredili niz zabavnih sadržaja u kojima su naravno najviše uživali oni najmlađi.